27 dana. Taj je broj središte svega što ćete vidjeti u ovom videu. Dana 28. veljače 2026. Sjedinjene Američke Države pokrenule su najveću zračnu operaciju protiv Irana još od Drugog svjetskog rata. B-2 Spirit letjeli su bez mjesečine u potpunom mraku, bacajući najveće bunker buster bombe koje je čovječanstvo ikada napravilo. Krstareće rakete, koordinirani napadi. Predsjednik SAD-a izašao je uživo pred kamere i rekao cijelom svijetu: apsolutno ih uništavamo. Ministar obrane je dodao: nikada u zabilježenoj povijesti jedna vojna sila nije neutralizirana tako brzo i učinkovito. 27 dana kasnije, 27. ožujka 2026. Iran je lansirao baražnu vatru projektila i dronova na zračnu bazu Prince Sultan u Saudijskoj Arabiji. Rezultat? 12 ranjenih američkih vojnika, 2 u kritičnom stanju, 2 KC-135 zrakoplovi koji pune lovce gorivom u zraku i omogućuju svaku dugotrajnu zračnu operaciju na Bliskom istoku, oštećena su na pisti. Jedan E-3 AWACS, sustav koji vidi sve u zračnom prostoru stotinama kilometara uokolo, također je pogođen. Satelitske snimke koje kruže internetom potvrđuju štetu. Srećom, internet danas pokazuje 70% onoga što se događa i upravo je on dokazao da je službena objava pobjede bila preuranjena. Sada mi odgovorite na jednu stvar. Ako je Iran bio uništen, ako nikada u povijesti vojna sila nije bila tako brzo neutralizirana, kako je napao američku bazu 24 sata nakon objave pobjede, ranio 12 vojnika i uništio zrakoplove vrijedne $200 milijuna dronovima koji koštaju 20.000. Ovo pitanje nije političko, nije pro-iransko, nije anti-američko. To je pitanje koje tradicionalni mediji ne postavljaju, jer oni ovaj rat tretiraju kao videoigru. Uništili smo 90%, kraj igre, samo što stvarnost ne funkcionira tako. I danas svi vide da nije tako. Iran još uvijek stoji. I to mijenja sve. Ovaj video će pokazati stranu koju gotovo nitko ne prati. Odmah priznajem, puno govorim o Iranu. Malo izvora govori o slabijoj strani. Zapadni mediji prate američku stranu, uz pomoć satelita, glasnogovornika i konferencija za novinare. Iranska strana? Nitko ne pokazuje stvarnost. To je manipulacija prešućivanjem, ne nužno lažju. Iran je počinio dokumentirane akte agresije protiv Amerikanaca, 13 mrtvih, 300 ranjenih. Te su činjenice ovdje i neće se skrivati. Ali ako se podaci sutra promijene i Iran se uruši, doći ću ovdje i analizirati zašto, uvijek tražeći istinu u činjenicama. To je obećanje ovog kanala. To nije ideološka propaganda. Internet pišu ljudska bića, a ljudska bića griješe, uključujući i mene. Ako vas zanima ovakva analiza, gdje slabija strana dobiva isti fokus kao i jača i gdje se nijedna službena objava ne prihvaća bez provjere, pretplatite se sada prije nego što nastavimo. Da biste razumjeli što se jučer dogodilo u bazi Prince Sultan, morate razumjeti zašto Iran nije Irak. To je pogreška koju zapadni analitičari uporno ponavljaju i to je skupa pogreška. U ožujku 2003. Sjedinjene države uništile su konvencionalnu iračku vojsku u 26 dana. Tenkove, zrakoplove, topništvo, sve. Predsjednik Bush sletio je na nosač zrakoplova s transparentom Mission Accomplished, misija izvršena. Svijet je pljeskao, mediji su prenosili uživo kao da je sport. Konačni trošak, $2,2 bilijuna. Izvor, Sveučilište Brown, projekt Costs of War. Stvarno trajanje, 17 godina. Rezultat, povlačenje bez ispunjenih ciljeva i pojava islamske države u praznom prostoru koji je ostao. Zašto? Jer je Sadamov Irak bio konvencionalna vojska bez dubokih korijena u narodu. Kad je pala glava, tijelo se srušilo. Iran je potpuno drugačiji. Oni imaju ratnu memoriju. 40 godina institucionalne memorije, izgrađene na jednostavnoj premisi. Već smo preživjeli prije, preživjet ćemo opet. U rujnu 1980. Sadamov Irak, kojeg su istovremeno podržavali SAD i Sovjetski savez s nadmoći u zraku i modernijim tenkovima, napao je Iran. Procjena je bila da će trajati tjednima. Rat je trajao 8 godina. Završio je remijem.
Iranski režim preživio je nešto što su vanjski analitičari smatrali nemogućim za apsorbirati. Procjenjuje se između 200 i 600 tisuća mrtvih, izvor SIPRI. Iran je preživio jer je izgradio vojnu kulturu koja se ne temelji na konvencionalnoj pobjedi, već na tome da cijenu borbe protiv njih učini nepodnošljivom za protivnika. To nije slabost, to je doktrina. I upravo se ta doktrina pojavila na pisti baze Prince Sultan 20. ožujka 2026. Ovdje treba spomenuti još jednu paralelu, a ona je još neugodnija. Beirut 1983. kamion bomba. Poginuo je 241 američki marinac. Odgovor, povlačenje u veljači 1984. Mogadišu 1993. 18 mrtvih. Povlačenje iz Somalije. Afganistan 2001. 20 godina. 2,3 bilijuna dolara. Isti izvor sveučilište Brown. Talibani su vratili kontrolu u 11 dana nakon američkog povlačenja. Obrazac je dosljedan. Demokracije imaju ograničenu toleranciju na vojne gubitke u sukobima, kojima se ne vidi jasan kraj. Iran je proučio ove presedane, ne kao povjesničar, već kao strateg. Svaka američka žrtva, objavljena s imenom i fotografijom, dio je iranske računice. To nije okrutnost, to je dokumentirana strategija. Sada razumijete zašto jučerašnji napad nije bio slučajan. Bila je to poruka. I razumijet ćemo točno što ta poruka kaže. Iran je u svakoj poštenoj analizi slabija strana u ovom sukobu prema bilo kojoj konvencionalnoj metrici koju odaberete. Američki obrambeni proračun za 2024. Približno 886 milijardi dolara. Izvor, Ured za proračun Kongresa. Procijenjeni iranski obrambeni proračun između 10 i 15 milijardi. Izvor, ISS Military Balance 2024. Omjer 1:70. S takvom neravnotežom, kako jedna zemlja napada američku bazu, rani 12 američkih vojnika, ošteti strateške zrakoplove koji koštaju po 200 milijuna dolara svaki i to čini 27 dana nakon što je proglašena uništenom. 4 stupa, svaki s podacima, izvorima i stvarnim primjerom. Čovječe, SAD su rekle da su završile s Iranom. Sljedećeg dana ti tipovi pošalju dron na bazu u Saudijskoj Arabiji, rane 12 vojnika i polome zrakoplove od 200 milijuna dolara. Trošak je potpuno neproporcionalan i to je upravo poanta. Jedna presretačka raketa Patriot Pak-3, sustav koji brani bazu Prince Sultan, košta između 3 i 4 milijuna dolara. Izvor, javni ugovori Ministarstva obrane SAD-a. Jedan dron Shahed 136 košta između 15 i 50 tisuća dolara. Izvor, Royal United Services Institute, Rusi, 2023. Izračunajte. Za svaki dron srušen Patriotovim sustavom, branitelj troši između 60 i 260 puta više od napadača. Ako se lansira 20 dronova, a 18 ih bude oboreno, napadač je ekonomski ipak pobjedio, jer su 2 prošla. Ono što je prošlo 27. ožujka oštetilo je 2 KC-135, svaki vrijedan oko 160 milijuna dolara. Izvor, evidencija o nabavi američkog ratnog zrakoplovstva, i jedan E-3 AWACS, vrijedan oko 270 milijuna dolara. Trošak iranskog napada, 10.000 dolara. Trošak za SAD, potencijalno pola milijarde u oštećenim letjelicama. Ali ovdje je detalj koji nitko ne pokriva. Obrambeni sustavi imaju konačno streljivo. Kada zalihe presretača padnu ispod kritične razine, sljedeći projektili prolaze bez otpora. Svijet je postao opasniji i ovaj podatak dokazuje zašto. Svaka skupina s dronom od 20.000 dolara sada može napasti bazu vrijednu milijarde i uzrokovati neproporcionalnu štetu. To nije teorija. To je ono što se upravo dogodilo u Saudijskoj Arabiji. I kada tu stvarnost prihvate svi ostali akteri u svijetu koji promatraju ovaj sukob, globalne strateške implikacije su goleme. Ukrajinski sukob dokumentirao je ovaj obrazac u industrijskim razmjerima. Rusija je lansirala više od 38.000 dronova Shahed. Izvor, Kyiv Independent, OSINT praćenje. Većina je oborena. Trošak obaranja svakog bio je sustavno veći od troška proizvodnje. Rezultat, iscrpljivanje zaliha presretača i stalni pritisak.
Iran je proučavao taj sukob i brojke pokazuju da je naučio lekciju. Detalj koji nitko ne pokriva, iranska tehnologija preživljavanja. Evo što sada treba staviti pod reflektor, a što zapadni mediji jednostavno ignoriraju. Iran nije izgradio samo balističke rakete. Izgradio je doktrinu raspršivanja i redundancije koja posebno otežava potpuno uništenje zračnim bombardiranjem čak i uz američku preciznost. Projektili na kruto gorivo, poput onih korištenih u napadu 27. ožujka, prema izjavi IRGC-a, Iranske revolucionarne garde, u izvorima ovog videa imaju ključnu operativnu prednost nad onima na tekuće gorivo, mogu se godinama čuvati spremni za lansiranje, prevoziti u pokretnim vozilima i ispaliti u nekoliko minuta. Ne trebaju vrijeme pripreme koje bi američki sateliti mogli otkriti. Procijenjeni arsenal iranskih balističkih projektila prije sukoba 2 do 3 tisuće jedinica. Izvor IESS Military Balance 2024. Ti projektili nisu bili svi u jednom središnjem skladištu. Iranska doktrina raspršivanja, koju su proučavali i dokumentirali IESS i RAND, postavlja opremu na geografski raspoređena mjesta, neka u dubokim podzemnim objektima, druga na mobilnim položajima koji se redovito pomiču kako bi izbjegli otkrivanje. Uništavanje 90% toga zahtijevalo bi identificiranje svake pojedinačne lokacije s visoko preciznim obavještajnim podacima, ne samo bombardiranje poznatih koordinata. Nitko ne zna stvarni broj projektila koji su preostali u iranskoj pustinji. Svi se još uvijek boje to saznati, a jučerašnji napad dokazao je da ih je ostalo dovoljno da uzrokuju stvarnu štetu u bazi koja se smatrala zaštićenom. Ormuz, geografsko oružje, koje nijedno bombardiranje ne uništava, ovaj podatak se ne mijenja, bez obzira na bilo kakvu objavu pobjede. Hormuški tjesnac ima 21 nautičku milju na najužoj točki. Izvor EIA, US Energy Information Administration. 20% sve nafte kojom se trguje globalno prolazi kroz tu točku. Isti izvor, iranska mornarica je djelomično ili opsežno uništena ako se potvrde američke tvrdnje. No, sposobnost blokade tjesnaca ne ovisi isključivo o fregatama. Ona ovisi o obalnim raketnim sustavima postavljenim na raspoređenim položajima duž obale, mnogi od njih u špiljama ukopanim u obalne planine, dokumentiranim na komercijalnim satelitskim snimkama prije sukoba. Pomorske mine koje može postaviti bilo koje malo plovilo, uključujući i civilna, i saveznici koji djeluju u Zaljevu i Crvenom moru. Ekonomisti iz Goldman Sachsa i Citigroupa procijenili su u analizama prije sukoba da bi djelomična blokada tjesnaca poslala cijenu nafte na $150–200 po barelu. To nije iranska propaganda, to je geografska aritmetika i ona postoji bez obzira na to koliko je brodova potopljeno. Politička asimetrija, ploča koja stvarno odlučuje, ovo je stup koji je najteže kvantificirati i vjerojatno najvažniji. Trump je i dalje arogantan, i dalje govori da Iran pada kad god on to poželi. I politički mu treba takav govor, jer je javno obvezao svoju vladu na ogromne ciljeve. Uništiti iranske ofenzivne vojne sposobnosti i osigurati da nikada ne dobiju nuklearno oružje. Kada se ti ciljevi javno proklamiraju, test uspjeha također postaje javan. A jučerašnji test pokazao je da Iran još uvijek stoji i još uvijek odgovara. Povijesni i dokumentirani obrazac je dosljedan. Bejrut 1983. povlačenje nakon 241 mrtvog. Mogadišu 1993. povlačenje nakon 18 mrtvih. Irak 2003. 2011. erozija podrške proporcionalna gubicima. Afganistan 20 godina erozije. Narednik Benjamin Pennington 26 godina poginuo je nakon iranskog napada 1. ožujka. On je jedan od 13 Amerikanaca poginulih u ovom sukobu. Svako ime objavljeno u novinama dio je računice koju Iran svjesno radi. Demokracije imaju ograničenu toleranciju na gubitke bez jasnog kraja. Iran to zna. I svaki uspješan napad je poruka američkom javnom mnijenju jednako koliko i Pentagonu. Evo nečega što većina potpuno ignorira. A kada to vidite, sve će dobiti novi kontekst. U rujnu 1980. Sadamov Irak
podržan od strane SAD-a i SSSR-a istovremeno, s konvencionalnom nadmoći u gotovo svim pokazateljima, napao je Iran. Procjena: tjedni. Rezultat: 8 godina rata. Remi. Iranske žrtve: 200 do 600 tisuća mrtvih. Sipri. Iran je preživio jer ima ratnu memoriju. Oni su to već prošli. Ne kao povijesni koncept, već kao živo iskustvo koje je oblikovalo vojnu doktrinu, institucionalnu kulturu i spremnost da prihvate troškove koje bi druge države smatrale nepodnošljivima. Razlika je ovdje, a poštena analiza zahtijeva da se to kaže, što je 1980. Iran branio teritorij od kopnene invazije. U 2026. je pod bombardiranjem sile s preciznošću, koja je radikalno superiorna bilo kojem protivniku s kojim su se ikada suočili. B-2 s GBU-57 nije postojao 1980. Povijesna usporedba pokazuje dokumentiranu otpornost, ne jamči isti rezultat, ali objašnjava zašto analitičari koji su predviđali brzi kolaps, kao što su predviđali 1980. i bili u krivu 8 godina, moraju kalibrirati svoja očekivanja imajući na umu ovu povijest. Obrazac koji proizlazi iz dva sukoba, uništenje konvencionalnih kapaciteta, nije isto što i uništenje volje za otporom, a u specifičnom iranskom slučaju ta volja ima korijene koje 40 godina sankcija i vanjskog pritiska nije uspjelo eliminirati. Ozbiljna analiza znači pokazati i ono što Iran nema, a te slabosti su stvarne. B-2 je nepovratan proces. B-2 Spirit s GBU-57 MOP, Massive Ordnance Penetrator, jedini je sustav sposoban probiti podzemne bunkere kroz 30 do 60 metara armiranog betona. SAD upravljaju s približno 20 jedinica, US Air Force, javni podaci. Iran nema, niti je ikada imao, sustav protuzračne obrane sposoban presresti B-2 u stealth načinu rada. To je analitički konsenzus IASS-a i Rusija. Ako su iranska nuklearna postrojenja pogođena ovim sustavom, a američke izjave sugeriraju da jesu, šteta je strukturno drugačija od bilo kojeg bombardiranja koje je bilo koja zemlja ikada pretrpjela. Oporavak od toga, pod sankcijama, s ograničenim pristupom specijaliziranim materijalima, može potrajati godinama ili desetljećima. Ta je slabost stvarna i potencijalno odlučujuća za nuklearni cilj. Ekonomska izolacija ograničava nadopunu zaliha. Desetljeća sankcija stvorila su ekonomiju s ozbiljno ograničenim pristupom, naprednim elektroničkim komponentama i rezervnim dijelovima za obrambene sustave. IRGC kontrolira procijenjenih 20 do 40% iranskog gospodarstva, Chatham House. Uništavanje industrijske infrastrukture izravno utječe na brzinu zamjene uništene opreme. Iran je pokazao sposobnost domaće proizvodnje dronova i projektila srednjeg dometa. No nadopuna materijala pod aktivnim bombardiranjem, s oslabljenim opskrbnim lancima, velika je nepoznanica koju ISS procjenjuje kao znatno manju od potrošnje u intenzivnom sukobu. Slabost 3. Odluka o napadu na susjede s kojima je suradnja bila moguća, bila je strateški skupa. Izvori potvrđuju da je Iran pokrenuo napade na Katar, Saudijsku Arabiju, UAE, Kuvajt i Oman. Zemlje koje su mogle djelovati kao neutralni posrednici ili kanali za pritisak. Ako se potvrdi, to pretvara potencijalne posrednike u zemlje s izravnim poticajem na suradnju s američkom kampanjom, nudeći baze, dijeleći obavještajne podatke i zatvarajući diplomatski prostor koji bi Iranu mogao trebati za bilo kakav dogovorni izlaz. Istinska neizvjesnost. Pitanje na koje nitko ne može odgovoriti. Nitko ne zna stvarni broj projektila koji su preostali u iranskoj pustinji. Svi se još uvijek boje to saznati. Američke tvrdnje govore o 90% uništenog arsenala. Napad od 27. ožujka pokazuje da preostali kapaciteti postoje i da su operativni. No točan opseg tih kapaciteta, koliko projektila ostaje, koliko je lansera preživjelo, kolika je moguća brzina nadopune pod stalnim bombardiranjem, varijabla je koja određuje hoće li ovaj sukob završiti za tjedne ili će se protegnuti na mjesece. Bilo koji analitičar koji vam te brojke iznosi s preciznošću izmišlja. Ta neizvjesnost je stvarna
i ona je sada središte sukoba. Na temelju provjerljivih podataka dostupnih 27. ožujka 2026. Iran je preživio 27 dana američkog bombardiranja opisanog kao povijesno bez presedana i pokazao je sposobnost napada na američku vojnu infrastrukturu sa stvarnim posljedicama. Ukupno 13 mrtvih Amerikanaca, više od 300 ranjenih, strateški zrakoplovi visoke vrijednosti oštećeni na saudijskom tlu. To ne znači da Iran pobjeđuje. Iranski gubici su dramatično veći u svakoj analizi. Uništavanje pomorskih, zračnih i potencijalno nuklearnih kapaciteta, ako su američke tvrdnje barem djelomično točne, predstavlja strukturnu štetu koju Iran ne može brzo popraviti. Ali postoji činjenična kontradikcija koju svaka poštena analiza mora naglasiti. Akter koji je proglašen uništenim, čija je vojna sila opisana kao neutralizirana kao nikada u povijesti, ne može raniti 12 američkih vojnika, oštetiti AWACS i 2 KC-135 dan nakon objave pobjede, a da ta kontradikcija ne zahtijeva ozbiljno objašnjenje. Mediji ovo tretiraju kao videoigru. Uništio 90%, rat je gotov, ali stvarnost ne funkcionira tako i danas svi vide da nije tako. Najsolidnije objašnjenje, utemeljeno na povijesnim presedanima koje smo ovdje ispitali, jest da uništenje konvencionalnih vojnih kapaciteta nije isto što i uništenje sposobnosti za nanošenje asimetrične štete. Irak iz 2003. nas je to naučio. Afganistan nas je to naučio. Libanon iz 1983. nas je to naučio. Iran je proveo 40 godina učeći te lekcije s više pažnje nego bilo koji drugi regionalni akter. Postoji scenarij u kojem se računica potpuno mijenja. Ako se uništenje nuklearnih postrojenja potvrdi kao trajno i nepovratno, ako se kapacitet balističkih projektila smanji do točke koja onemogućuje buduće napade i ako unutarnji ekonomski trošak u Iranu dosegne prag koji prisili na stvarnu promjenu ponašanja, tada bi proklamirani ciljevi operacije Epic Fury bili postignuti. Kada ćemo znati je li se to dogodilo? Ne danas. Vjerojatno ne ni ovaj tjedan. Ratovi rijetko otkrivaju svoje stvarne rezultate u prvim tjednima, a Transparent Mission Accomplished iz 2003. je najskuplje upozorenje u novijoj povijesti o preuranjenim objavama pobjede. Ako se podaci promijene i Iran se uruši, vratit ću se ovdje i analizirati zašto. Bez ideologije, uvijek tražeći istinu u činjenicama. Gledajte, svijet je postao opasniji s onim što se jučer dogodilo. Ne zato što je Iran pobjedio, već zato što je svaka skupina s dronom od $20.000 upravo vidjela uživo da je moguće napasti bazu vrijednu milijarde, zaštićenu jednim od najboljih proturaketnih sustava na svijetu i nanijeti stvarnu štetu. Ta lekcija ne ostaje samo u pustinji Saudijske Arabije. Ona ide do svakog aktera, svake skupine, svake zemlje koja promatra ovaj sukob i izvodi zaključke o budućnosti asimetričnog ratovanja. I pitanje koje ostaje je ovo. Što mislite da napad od 27. ožujka strateški znači? Pokazuje li Iran preostalu sposobnost da iznudi pregovore? Djeluje li iz očaja? Ili dokazuje da tvrdnje o 90% uništenog trebaju ozbiljnu činjeničnu reviziju? Ove tri interpretacije vode do potpuno različitih zaključaka o onome što će se dogoditi idućih dana. Pišite u komentarima i recite mi na kojem podatku temeljite svoje viđenje. Srećom, internet danas pokazuje ono što televizija pokušava sakriti. I dok god pokazuje, ovaj kanal će biti ovdje i analizirati. Pretplatite se. U idućem videu, što se događa s Hormuškim tjesnacem ako ovaj sukob eskalira još tjedan dana i zašto je 20% svjetske nafte geografska poluga koju nijedno bombardiranje nijedne zemlje ne može eliminirati. Taj video će promijeniti način na koji čitate svaki naslov o ovom sukobu.